To je isto tako jedna informacija. Ja nisam dobio izvješće prosvjetne inspekcije, niti sam ga pročitao, pa kada mi dođe na stol, kada ga pročitam, onda ću ga moći komentirati. Što će biti sa ovom nastavom koje djeca nisu bila? Hoće li se to nadoknađivati? Nastava se mora nadoknaditi i to će način nadoknade nastave propisati će ravnatelj škole koji će onda posložiti satnicu i odlučiti kako, na koji način i u koje vrijeme će se ta nastava nadoknaditi. Ako može, jedna druga tema. Imamo slučaj još jednog dječaka, točnije u Splitu, koji ne može ići u vrtić. Riječ je o djetetu s posebnim potrebama koji ima zdravstvene teškoće i opet imamo još jedan slučaj da tvrde da ne mogu osigurati mu u vrtiću potrebnu skrb. Imali smo niz i jednog dječaka, ako se dobro sjećam, u Metkoviću. Već godinama imamo neprestano neke slučajeve djece sa zdravstvenim poteškoćama, a da vrtići jednostavno kažu mi to ne možemo, iako bi ta djeca trebala imati prednost pri upisu u vrtiće, ali često ih se niti ne boduje. Imamo sad jedan opet slučaj iz Splita, gdje gradska vlast tvrdi da oni u principu čekaju da ministarstvo već duže vremena donese pravilnik i omogući vrtićima da zaposle educirane zdravstvene djelatnike koji bi brinuli o takvoj djeci. Evo, s druge strane, pravobranitelj za osobe s invaliditetom kaže da to nije zapreka, ali očito da neki to koriste kao... Naravno da nije zapreka, to je bez veze, to su naravno varijanta ponovno nekakvog prebacivanja kuda prema ministarstvu, kao i u ovom ranijem slučaju nešto sličnoga. Ako je to problem u tom gradu, ako je to problem gradskih vlasti, a jest s obzirom da se radi o dječjim vrtićima, predškolskim institucijama koje su u nadležnosti osnivača, onda neka svi oni koji su glasali za takvu gradsku vlast razmisle sljedeći put kako će glasati na izbori. Dobro, ali je li vrijeme da možda država nešto, možda i stane na kraju tome da svaki vrtić jednostavno kaže mi to ne možemo osigurati pa nećemo primiti dijete sa posebnim potrebama, sa zdravstvenim teškoćama, jer ja osobno znam za niz djece sa teškim zdravstvenim problemima koji su se lijepo integrirala u vrtiće. Ako neki vrtići to mogu, zašto, Ja se s vama slažem, ali nema nikakve zapreke, kažem, zbog čega neko ne bi primao ili bi primao. Može biti eventualno da nema vrtić, nema prostornih kapaciteta, eventualno, ali zato smo ušli u ovu ogromnu izgradnju vrtića, proširenje vrtića gdje... Ne, oni tvrde da je riječ o zapošljavanju djelatnika koji bi se mogli skrbiti o tim... Zapošljavanje djelatnika opet je, kad govorimo o predškolskom odgoju, ingerenciji lokalne uprave i samouprave.